medijske pismenosti, znači jedan važan kotačić u ovom našem projektu i sve važnijem projektu. Zahvalila se već moja prethodnica, moram se ja zahvaliti i Ministarstvu kulture i medija i Ministarstvu znanosti i obrazovanja koje 2018. zaista pružaju sustavnu podršku ovom projektu i naravno zahvaljujem se dolasku i ministrici i državnom tajniku Partlu i državnom tajniku Šušku iz Ministarstva znanosti i obrazovanja. I moram se ja zahvaliti UNICEF-u na divnoj suradnji od 2014. koja Agencija za elektroničke medije ima, gdje se pokazuje važnost međusektorske suradnje, gdje ostvarujemo zajedničke, ali i važne društvene ciljeve. A sve što se događalo, a sve što se događalo zadnjih godina potvrdilo je da su Agencije za elektroničke medije i UNICEF na vrijeme prepoznali važnost i pravodobno pokrenuli projekt jačanja medijske pismenosti u Hrvatskoj. Naime, naši dani medijske pismenosti iz godinu u godinu snažno rastu i po broju događanja i po broju sudionika i sada dosežu desetke tisuća građana diljem zemlje. Prvi dani događali su se u 60 gradova sa 130 događanja, a već prošle godine bili smo na gotovo 600 događanja u više od 165 gradova diljem Hrvatske sa više od 30 tisuća sudionika. Dakle, ove godine će brojke biti još veće, možemo očekivati 40 tisuća, 50 tisuća sudionika u dane medijske pismenosti. I to pokazuje da se medijska pismenost građana može poticati i razvijati samo sustavnim radom, a na stvaranju uvjeta za medijsko obrazovanje i AM i UNICEF, kao što sam rekao, sustavno rade od 2014. i rezultat toga rada je i da sve više građana ima prilike učiti o medijima. Naše istraživanje iz 2019. pokazalo je da svega 8% građana je imalo prilike tada učiti o medijima, a ovogodišnje istraživanje koje ste dobili u privitku poziva pokazuje da se ove godine 23% građana izjasnilo da je imalo prilike učiti o medijima. Siguran sam da su tome, tim rezultat, posebice je porast još veći kod mladih. U istraživanjima, dakle za 2023. 58% mladih izjavilo je da je imalo prilike učiti o medijima, dakle da je sudjelovalo na nekoj vrsti aktivnosti medijske pismenosti i medijskog obrazovanja i siguran sam da su tome znatno doprinijeli upravo i dani medijske pismenosti, kao i naš portal Medijska pismenost HR, koji je postao zaista središta nacionalna referentna točka za medijsku pismenost, iz kojeg će vjerojatno do kraja dana medijske pismenosti, odnosno tijekom svibnja, biti preuzeto milijun puta obrazovnih materijala koji se nalaze na našem portalu. Sada ih je već 33 brošura i bit će 30 video lekcija. Dakle, to preuzimaju mahom nastavnici, učitelji, odgajatelji i roditelji, ali to pokazuje upravo da je to potrebna i nužna podrška koju pružamo edukatorima u daljem provođenju medijske pismenosti. A ubrzani razvoj i umjetne inteligencije kojem upravo svjedočimo dodatno ukazuje da moramo pojačano raditi na medijskoj pismenosti i da ona mora postati važan segment obrazovanja, jače integrirana u formalno obrazovanje i to posebice kritička medijska pismenost, ali i da medijskoj pismenosti moramo pristupiti kao cjeloživotnom obrazovanju, da moramo stalno stvarati uvjete našim građanima da bi se na neki način mogli obrazovati o medijima i za medije, odnosno za korištenje medija, jer svakodnevno koristimo razne platforme i nove tehnologije, no da bismo se mogli zaštititi od njihovog negativnog utjecaja ili, na primjer, prepoznati dezinformacije, moramo razumjeti kako te platforme, kako te nove tehnologije funkcioniraju, kako nastaju sadržaj na tim platformama, da bi mogli prepoznati da li je tu pokušaj utjecaja, manipulacije, propagande, dezinformacije, zaštititi sebe. Stoga zaista su više nego ikada građanima nužna znanja koja im omogućuju da se snađu o mnoštvu informacija kojima su okruženi, da se izbore sa algoritmima koji ih zatvaraju u skupine istomišljenika, koji im filtriraju informacije i vijesti, da se izbore sa umjetnom inteligencijom koja je počela i kreirati vijesti i da mogu zauzeti kritičku neovisnost u odnosu na medije. A Agencija za elektroničke medije i UNICEF obećaju da će i dalje nastaviti svojim radom i nastojati pružiti sustavnu podršku u osnaživanju i djece i mladih, ali i svih građana u jačanju medijske pismenosti. Hvala svima na dolasku i hvala medijima, njima se nisam zahvalio na početku, također vrlo važnu ulogu medije imaju u medijskom obrazovanju građana. Hvala lijepo.